Vuksanović je ocijenio da ramena posjeta Crnoj Gori pokazuje da se gubitnici na izborima još nijesu odrekli vlasti i da se ne drži obećanja da će bez opstrukcije vođenja države prepustiti novoj parlamentarnoj većini. Ovo nije prvi put da se Rama pojavljuje kao mentor albanskih stranaka, što je potvrdio i direktnim miješanjem u unutrašnja pitanja Crne Gore uoči parlamentarnih i lokalnih izbora, kada je pozvao svoje sunarodnike da glasaju za bivšu vladajuću koaliciju, kazao je Vuksanović. Može se samo zamisliti, istakao je, kako bi reagovanje javnosti u Crnoj Gori bilo da je u nenajavljenu posjetu srpskim strankama i organizacijama došao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Zato nas i čudi što posjeta Edija Rame ostaje bez bilo kakvog reagovanja pobjedničke koalicije u Crnoj Gori, saopštio je predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta dr. Momčilo Vuksanović.